Žitare Male, nedaleko Dramlja, gdje su u tijeku paleontološka iskopavanja koja traju već drugu sezonu. Sam lokalitet je iznimno dobar i jedinstven u Hrvatskoj, a i šire. Do sada smo ustanovili vrlo velik broj pleistocenskih životinja koji su nastanjivala ova područja prije najmanje 10.000 godina, a točnu starost će se dobiti tek kasnijim analizama. U sedimentima su do sada pronađen vrlo velik broj životinja. Neke od životinja koje su uvjetno zanimljivije jer danas više ne nastanjivaju ova područja ili su izumrla je slon, zatim pragovedo ili bizon, nosorog, špiljski lav, a tu su i druge pleistocenske životinje, konji, vukovi, sitne zvijeri. Materijal kosti su prilično dobro sačuvane. Nakon preparacije će biti fantastični izložbeni primjerci. Dalje. Nemoj, da, sad. Y. Ovo, 47.